Školstvo se nije orijentiralo, niti cjelokupni sustav obrazovanja nije tržišno orijentiran i zadnje što mu treba napraviti je dalje mu davati novaca da bude takav kakav je ono. Upravo suprotno, trebalo bi ga potpuno krenuti tržišnim potrebama, ne bi trebalo biti besplatno, ono da je nekakav osnovni nivo obrazovanja, da trebalo bi ono, one koji imaju potencijala ono nagraživa da idu dalje i na taj način imati besplatno. Znači ne elitizam, ne ovo što namjeravaju uvesti doktorat za 50.000 tisuća eura, to su gluposti, ono ne, onaj tko ono, ima potencijala, moramo moramo biti dana prilika, ali one ko ima, a ne ono cjelokupnoj gardi, jer onda ono, kamo,